Prašina koja se digla oko Miće Mićića, njegove kandidature za gradonačelnika Bijeljine i saradnje sa SNSD-om se ne spušta. I dok Mićić tvrdi da razgovara sa svima kojima je cilj razvoj Sembirije, te da je Srpska demokratska stranka njegov jedini izbor, Milorad Dodiga je nekoliko puta javno potopio, navodeći da je koalicioni sporazum sa Mićićem postignut. Za to vrijeme građani Bijeljine ne kriju razočarenje. Ovdje su razočarani svi ljudi koji su ovdje u Bijeljini, razočarani o njegovom. Ako je lojalan SDS-u, onda treba biti u SDS-u, u toj partiji i ne bježati tam i vamo, iz partije u partiji. Pa ne možem sad više misliti dobro ko što sam mislio, zato što je ovdje on 20 godina s nama, mi s njim, i svi ga voljeli i poštovali i sad on jedan puta tim ljudima okreće leđa. Ja ne znam da li njemu treba para, da li mu treba fotelja, ima i jedno i drugo, ali izgleda da je zaluto. Dodik je mnoge pustio on izvodu, a vjerovatno će pustiti njega. Ništa dobro, ni u jednom ni drugom. Samo nas uništavaju, sebi prave dobro, a nama zlo. To je igra, sve igra. To je nepoštenje. Svak se bori za svoje mjesto, baš ga briga za narod. Po pravilu, pred svake izbore pravi se nova kombinatorika. Pojavljuje se nova armija lovaca na položaje, u narodu poznati kao papci ili preletači. To su stranački pripadnici kod kojih velike ideje, politička uvjerenja postaju potpuno nebitni u poređenju sa činjenicom da samo promjenom strane mogu ostati na vlasti i stići do daleko veće koristi. On samo hoće da bude on gradonačelnik. On je bio dugo godine i sad opet hoće. Znači, uvlači se Milorad Dodik. Kao i u svih političara, to se događa za interes, ide i tamo i ovamo. Nikad dobra za narod tu nema. Svi kad dolaze na vlast, te mame i obećavaju svašta i ispune dok su mali. A kad porastu gore, da mogu više, razumiješ? Onda varaju. Onda počinju varati i sve ti obećavaju i sve znaš. Ajde, lako ćemo. Da. Gledajući primjere koji već godinama svjedoče o nepoštovanju izborne volje glasača, nameće se pitanje zašto izlaziti na izbore. Ne vrijedi, jer opet dolaze jedni te isti koji će nas varati, otimati. Sebi imaju korist, nama ne korist i to je to. Izborni zakon treba urediti pa kazati ti ostavljaš ovdje mandat, a ti idi kud hoćeš. A ja sam glasao za tebi, ja hoću da ti ostaviš mandat. Ovdje u ovoj stranci, ako sam imao glasov. Za ovo smo se borili i borimo se 30 godina. Ljudi žele da biraju političare, ne državnike. Žao mi je ove omladne, a drago mi je što odoše. Neki idu, jer nemaju ovdje nikakva izbora, nikakva života. I dok omladina odlazi, papci i preletači vladaju, ali za lični interes, jer za drugi i ne znaju.